Sveti Petar, zadnji put u Evanđelju smo ga spomenuli točno prije 50 dana kad je zatajio Isusa u njegovim posljednjim trenucima dok je bio ovdje na zemlji, dok ga nisu predali u smrt i dok ga nisu razapeli, kad je tri puta zatajio da ga poznaje. I vidimo sada ovaj hod u vazmenom vremenu koji se približio i nama do kraja, došli smo pred sam blagdan duhova, vidimo kako je i Isus hodao sa svojim učenicima i omogućavao im da polako sazriju u prihvaćanju uskrsloga i prihvaćanju njegove ljubavi koju nam on iskazuje. I upravo Petar, koji je došao na red zadnji od učenika, zbog toga što se najviše sramio možda tog poteza koji je učinio pred gospodinom i zatajio ga. Isus u svojoj ljubavi i milosrđu suočava ga sa svojom neugodnošću, sa strahom, nelagodom koju ima u njegovoj prisutnosti. Mogli bi reći da ga suočava sa njegovim grijehom i pomaže mu da naraste u svojoj slabosti. I vidimo zapravo, draga braćo i sestre, jedno ohrabrenje i jačanje naše vjere i nade za svakog od nas, da je gospodin onaj koji osposobljava, da je gospodin onaj koji jača, da je gospodin onaj koji vodi. Gospodin je odabrao Petra. Odabrao je Petra da bude prvi među apostolima, da bude ona stijena na kojoj će se sagraditi crkva. Znajući za njegove slabosti, znajući za njegove strahove, gospodin ga ispunio u toj njegovoj najvećoj boli, u njegovoj najvećoj slabosti, ispunio ga je snagom. I zapravo gospodin ne bira sposobne, nego osposobljava one koje je odabrao. Osposobljava one koji se priznaju slabima, koji se priznaju nemoćnima i njih jača svojom snagom, ljubavlju, milosrđem, onim što on jest. Jača ih svojom prisutnošću u životu. I vidimo i Marija, čiju danas trodnevnicu započinjemo za blagdan Marije Pomoćnice, ona isto u svojoj neznatnosti priznala se službenicom gospodnjom. Pogleda na neznatnost službenice svoje, kako pjevamo u hvalospjevu Veliča. Ona koja je znala da ne može sama, ali se predala i povjerila svoj život i svoj životni put Bogu, da je on vodi. I da je vodi na putovima koji možda i nisu njezina volja, ali su putovi kojima je Bog pisao povijest spasenja. Ona koja je bila poslušna njegovoj riječi, donijela nam je spasitelja na ovaj svijet, donijela nam je lice Boga Oca. Donijela nam je onoga koji je izlio obilje svoga milosrđa na nas. Šimun Petar, koji je se priznao slabim, kasnije je postao stijena, onaj koji će imati ključeve raja, onaj oko koje će se sagraditi crkva i onaj koji će biti pomoć, odnosno predstavnik glave crkve, Kristov vikar ovdje na zemlji. Pa evo, draga braćo i sestre, za svakog od nas, kad se priznamo slabima, kad se priznamo nemoćnima, kad se priznamo i grešnima i dopustimo da nas Bog dotakne u toj našoj slabosti, tada jačamo, tada smo snažni i tada njega možemo vjerno svjedočiti. Amin.